pozdrav. Ja sam ja inspektor Antonio. Danas na pregledu imamo Renault Megane Grand Tour iz 2019. godine sa 1.5 dizelskim motorom i pređenih 59.000 km. Od važnije opreme istaknula bih prednja LED svjetla, svjetla za maglu te parking senzore. Vozilo smo također provjerili našim uređajem za mjerenje debljine laka. Imamo aluminijske naplatke, karoserijski jako uredan auto, velikih dimenzija, pogodan za obitelj, stražnja LED svjetla, stražnji parking senzori, te stražnja parking kamera. Sve je uredno, bez ikakvih oštećenja na karoseriji. Sada ćemo malo preći na unutrašnjost vozila. Tiče unutrašnjosti isto je dosta očuvano. Vozačevo sjedalo podesio po visini, sjedala su u redu, nisu poderana. Središnji naslon za ruku, kožni multifunkcionalni upravljač sa komandama za tempomat, digitalni instrument ploča. Sad ćemo paliti malo vozilo. Također smo ga provjerili dijagnostički, nema nikakvih grešaka kao što vidite na kontrolnoj ploči. Multimedija sa navigacijom na dodir, automatski klima uređaj, sve nam radi. Okay. Stražnja parking kamera također radi. Sva četiri podizača stakla su na struju, te su također retrovizori električno podesivi. U stražnjem dijelu unutrašnjosti također je sve uredno i sve čisto. Što se tiče prtljažnika, ista stvar. Sjedala se preklapaju. Vozilo je dostupno na Neostar platformi, te ga možete rezervirati putem Neostar aplikacije. Moguće je financiranje putem leasinga, te vozilo dolazi uz 12-mjesečno Neostar jamstvo.